Krizna stanja poput ove pandemije ili potresa u Zagrebu jasno su pokazala važnost volonterskog angažmana naših građana. Upravo su se volonteri našli u prvim redovima zaštite ranjivih skupina, saniranja štete, socijalne i psihološke podrške. Nastajala je i širila se mreža solidarnosti. Važna, možda i najvažnija društvena mreža koja nam može dati najrealističniji uvid u stvarnost. Živa mreža koja nam omogućava najrazličitije oblike povezivanja i zajedničkog djelovanja za opće dobro, kakve kao pojedinci sami teško možemo postići. Manifestacija Hrvatska volontira ove godine želi nas sve podsjetiti kako je dobro što ste tu. Udruga postoji već 13 godina. Bavimo se radom s djecom i mladima sa specifičnim teškoćama učenja, čitanja i pisanja, ali ne samo s njima, tu nam dolaze i djeca koja nemaju određenih dijagnoza, ali im potrebna pomoć jer u principu im nema kod kuće ko pokazati ili su i roditelji korisnici centra za socijalnu skrb. Ja sam u ovoj udruzi od početka, meni je udruga, ja sam bila na logopedskim vježbama prije, pa sam bila na pomoć učenju i onda me voditeljica usmjerila na volontiranje i tako sam počela volontirati u udruzi Dixi. Volontiram već 4 godine, volim volontirati jer me to ispunjava i čini me boljom osobom. Svaka minuta koju provodim volontirajući je za mene nepodcijenjiva. Mislim da mi je najzanimljivije to što možemo ovako lako stupiti u kontakt sa osobama, evo, kao što su ovdje djeca u Maestralu, što im možemo ipak na neki, evo, možda malen, ali značajan način pomoć. Volonterstvo nam je jedan od strateških prioriteta i svake se godine uključujemo u akciju Hrvatska volontira. Danas smo bojali klupice, igrala u okućnici. Mi smo se uključili u manifestaciju Hrvatska volontira sa aktivnosti koja se zove, odnosno volonterska akcija Očistimo grad. Akcija Očistimo grad je važna zbog toga što pokazujemo primjer drugima da treba voditi računa o okolišu, o zemlji, o gradu i mjestu gdje živimo, zato jer ako mi to ne vodimo, tko će? Well, I think there are many different reasons. I'm from Spain and I take part in the movement of Fridays for Future. So I really find interesting and important to take part in volunteers here in our country and in another country, because it is another way for helping the planet. It is something belongs to everybody.
Ove godine uključili smo se u akciju Hrvatska volontira našom aktivnosti podjele paketa socijalno ugroženom stanovništvu. Volontiranjem sam našao zadovoljstvo jer sam osjećam koristan, jer sam u takvoj situaciji bio da mi mladi nismo bili premladi za mirovinu, a prestali za posao. Tako je volontiranje jedan oblik korisnog iskorištavanja vremena i služenja drugim, a sam se osjećam zadovoljan da ipak svojim radom doprinosim korisnicima i cijelom društvu. Gledajući kroz život i kroz vijesti, jednostavno čovjek ne može, barem ne mogu ja, mirno sjediti i promatrati sve nedaće koje nas muče i koje nas sustižu. To je moj osobni cilj zbog čega želim pomagati i zbog čega inače pomažem. A s obzirom da je sad volonterski tjedan, upravo je to situacija da se može svoj interes poklopiti sa interesom zajednice i tako pridajem svemu tome sebe. Zbog sviju njih i nas će djeca u domu imati nove koševe i sretno igrati košarku. Danas smo u sklopu akcije Hrvatska volontira čistili prostor Parka Kapetanski u Zadru. Evo tu možete vidjeti, pronašli smo, ovo je samo dio toga zapravo što je tu, razne šprice i igle. Pozdrav! Naša aktivnost za event, odnosno manifestaciju Hrvatska volontira je šetnja pasa u azilu. Imamo šetnicu skroz do Drave i uz Dravu i naših 180 štićenika čeka sve moguće volontere i volonterke koji mogu doći i pridružiti nam se. Za mene je volontiranje ljubav, nešto što bi svako od nas trebao raditi. Opa! Ej! Nešto što bi svako od nas trebao raditi, to je jednostavno vraćanje zajednici, jednostavno neko unutarnje ispunjenje za mene. I evo, danas sam došla u šetnju, malo prošetati se, družiti se i tako. Hvala što ste tu!